Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Sveki, a vi ste došli u moj novi video. Ljudi moji, kao što vidite danas po naslovu videa, danas ću vam pokazati kako da nađete dobre igrače za vašu ekipu. Znači, za sam početak, kad želite kupiti igrača, a puno ljudi ga kupuje, primjerice kupuje ga 10 ljudi, a vama se sviđa, evo primjerice uzet ćemo Vidu, kojeg ja sad kupujem zato što ga želim imati na stoperu. Primjerice tu vidimo da se cijena refresha za 12 minuta. A ovdje vidimo, dobro, znači refresha za 12 minuta cijena logič svakog. I tu vidimo koliko košta. I ja ga sad kupujem za 52.110. I ja se nadam logično ću ga kupiti. I sad čekamo ovih 11 minuta i 38 sekundi da on dobi market refresh. Isto tako možemo vidjeti primjerice, ovo sad nas tu zanima, primjerice evo dižemo ga na 100 i šta ako mu damo sad Psychality, dobi ovaj Libero i dobi Defending. Znači vidimo ocjene su mu onda evo ovakve. I onda možemo vidjeti šta bi se desilo da ovo mu ne damo i da mu sve roknemo u Defending. Još ovo da napravimo i ovo. Znači imat će loši passing, ali 81, 117, 108. A ovako bi imao, tu bi 112 imao, price bolje bi možda na Psychality bio, agresivan bi bio. Tako da vidimo da se on refresha za 10 minuta i 34 sekunde. Sada, primjerice ako imate ovdje creators, to su creatori sajta, idete tools, idete squad builder, idete create new squad primjerice i ajmo reći da sad vi imate da se stavite vaš team 150 milijuna. I to znači da imate oko 10 milijuna po poziciji i ovdje imate opciju price. I tu napišete, znači, treba 111, znači 11 puta 10, znači ajmo reći da imate po poziciji max, ovo su 3, 0, 1, 2, 3, evo ga. Znači 11 milijuna po poziciji da imate. I tu ću vam sad izbaciti sve igrače koliko vrijede, šta su oni. I primjerice, evo, vi sad uzmete ovog, ne znam, tu sad logično vidite igrače koje imate. I vi se sad primjerice odlučite za, ne znam, ja sam koga, evo, njega 93 vrijedi 7.22, ali odlučite se tu da ga malo ovo upgradeate. I tu ispod vidite doslovno kolika će mu cijena biti, što je iskreno super, tako da tu možeš vidjeti kako će vam tim izgledat. Možete si ovdje sklopiti tim i onda gledat po ovim rankovima kako će izgledati. Nažalost ta cijena vam se ne sačuva, tako da tu uvijek morate pisati kolika vam je limit. Evo primjerice ja za cam poziciju hoću Vlašića, evo. Ja hoću da meni tu stoji Vlašić. I pric me sviđa ovaj za 10 milijuna i 900. Uglavnom ja kad sklapam onaj novi tim koji sam si logično sklopio, sklopio sam ga preko ovog ovdje. Mislim stvarno da je tako najlakše sklopiti tim. Evo primjerice tu ne znam, uzmete, sad ćemo nekog naći, ovaj Gerard je primjerice bio free, znači imate te igrače koji su untradable, ali ne znam, vama se ovaj Xavi sviđa. I primjerice njega evo tu ubacite. Tako si možete kompletni tim sklopiti, možete i po ratingu i po svemu. Tako da eto, ako je nekog zanimljivo kako naći igrače
za svoj tim, ovo vam je najlakše, tako da bi moj nazor živjeli ovo video, ako jeste, bacite like, share, subscribe, mi ćemo po sljedećem videu da tada će lijepo zapusa, bok.